stani. Dojna, stani. Stani, stani, stani. Samo je okrsti. Stani, stani. Isti, jaš. Halo? Ja vas molim, pošaljite hitnu. Da, da, i policiju. Je, ranili su mi kćer. Da? Stop. Sad je. Znam ko je, opasan kriminalac i ubojica. Da, stani! Ostavite ga, pobjeg! Ne, ništa, ništa. Ovoj put te ne puštam. Očito si pogriješila ulaz. Ovdje su samo ubojice, a ti se ne družiš sa ubojicama. Tako je. I zato će sad ovdje doći pravi ubojica umjesto tebe. Znam ja da ti to nisi napravio. Šta je, Lena je priznala da je ubila Džinu? Leon je sve priznao. Leon? I to pred svjedocima. Dakle, slobodan si. Šta je s onom? Tijana? Ne brini, ne brini. Nije se udala za njega. Jasno je meni da si ti svu krivnju preuzeo na sebe zbog mene. I nemaš pojma... Nemaš pojma koliko mi je drago da ti to sad mogu reći ovako u ovom trenutku. Ti i ja imamo obitelj. Razumiješ, da. Naravno da ne razumiješ. Zilda i Jelena su nam pokušale ukrasti život. Pokušale su nam uzeti obitelj. A nisu uspjeli. Nisu uspjeli. Ti pričaš. Ti prisjedi. Jesu prisjedi. Onda što govoriš? Magdalena i Ana su naši. Kure su htjele da ti ja to sama kažem. One te čekaju na imanju. Naša beba nije mrtva. Kako to misliš nije? Imamo dvije. Imamo blizanke. Jesi ti sigurna? Tilda ih je uzela dok sam bila nesvjesna. Magdalena našla dnevnik. Tamo sve lijepo piše. I Jelena je to znala. To je bio njihov zajednički